Ja specijalno za Saleta, njegovo društvo, za sve goste, jedna moja i Harijeva kaže ovako. Ja jedna specijalna moja i Harijeva pjesma za moje napačene šumarijske radnike, specijalno za Dešu i društvo iz Crkvata, za sve goste. Kaže ovako. Ovo je Šošana, sasvim drugačija. Ovo je pjesma o klošarima sa prkovačkih ulica. Ovo je Šošana, malo drugačija. Ovo je pjesma o klošarima Vrhovačkih ulica. I kaže, Vrkovci grade moj, oj grade klošarski, u tebi živim i umrijeću ja, takva je moja sudbina. Vrkovci grade moj, oj grade klošarski, u tebi živim i umrijeću ja, takva je moja sudbina. Specijalno za Saleta i društvo. Za Prkovčane kaže ovako. Ajmo djevojke, kaže. A naše djevojke, Prkovčanke klošarke, sjede u baru i puše cigaru dok zora ne svane. A naše djevojke, Prkovčanke klošarke, sjede u baru i puše cigaru dok zora ne svane. Prkovci grade moj, oj grade klošarski, u tebi živim i umrijeću ja, takva je moja sudbina. Prkovci grade moj, oj grade klošarski, u tebi živim i umrijeću ja, takva je moja sudbina. Za malo zvihala specijalno. Jedna moja Harijeva za vas sve goste. Orca! A kaže, svi meni govore, da će ti mantine klošariti, ti si školarac najbolji od svi, ma šta će tebi klošari? Svi meni govore, šta će ti klošari, ti si školarac najbolji od svi, ma šta će tebi klošari? Kaže, Prkovci grade moj, oj grade klošarski, tebi živi i umrijeću ja, takva je moja sudbina. Prkovci grade moj, moj grade klošarski, u tebi živi i umrijeću ja, takva je moja sudbina, takva je moja sudbina. Idemo specijalno, specijalno pjesmo ide za malog Mihajla.